Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja ovog tjedna. Evo što izdvajamo. Najmoderniji prostori hitne pomoći od sad u Imotskom. Kliška tvrđava dobija najljepšu ljetnu pozornicu. Bitka za jednakost i zastupljenost u društvu i dalje traje. Proteklog tjedna obilježen je Dan žena, međunarodni dan kojim se slave društvena, ekonomska, kulturna i politička dostignuća žena. Simboličnom šetnjom kroz grate, širenjem zastave na peristilu s porukom nijedna više, nijedna manje, splitske domene iskazale su solidarnost sa ženama žrtvama femicida. Ideja za obilježavanjem Međunarodnog dana žena pojavila se prvi put početkom 20. stoljeća, u doba brze industrializacije i ekonomske ekspanzije, koja je često dovodila do protesta zbog loših radnih uvjeta. Žene zaposlene u industriji odjeće i tekstila su javno demonstrirale 8. ožujka 1957. u New Yorku. Simboličnom šetnjom od Marmontove do Peristila, gdje su razvukli veliku zastavu u znak podrške svim ženama, današnji dan obilježila je Udruga Domine. Žene su danas ekonomski neravnopravne, nevidljive u politici i u velikoj mjeri trpe nasilje, istaknula je Mirjana Kučer iz Udruge Domine. Nema tu puno filozofije, dakle, ravnopravnost spolova se proklamira od kraja 80. godina. Hoćemo, nećemo, prošlo je 40 godina od kad smo počeli govoriti o tom nekom principu uravnoteženog položaja žena i muškaraca, da bi i dalje ista područja bila politika. Nema žena u politici, nevidljive su. Žene su ekonomski neravnopravne i ekonomski ovisne. U Hrvatskoj su jako ekonomski ovisne. Znači, postoji razlika u plaćama. Znači, nema uopće sustava podržavajućeg koji bi omogućio ženama da se jednako uključe na tržište rada i izgradnju karijere kao i muškarce. Dakle, nema jaslica uopće, nema vrtića, nema drugih suvislih mjera. I ono što je treće područje i u Hrvatskoj i u svijetu, to je područje nasilja nad ženama. Dakle, žene u velikoj mjeri trpe nasilje, društvo još uvijek nema adekvatan odgovor na to. Bilo da se radi o prevenciji, bilo da se radi o organiziranom sustavu zaštite i podrške, bilo da se radi o legislativi, dakle kroz kazneno zakonodavstvo, kroz donošenje sudskih presuda, bilo da se radi o nekakvoj koordiniranoj suradnji na prevenciji i borbi protiv nasilja. Dakle, to su ta tri područja. Podršku im je između ostalih pružio i splitski dogradonačelnik Antonio Kuzmanić. Mogu li vam ja uzeti iz svog osobnog primjera? Prije nego što sam došao u grad Split, ja sam u svojoj firmi imenao dvije žene za direktorice. Ja sam to odavno preopraznao. I one su vodilje našeg društva. I to je to. Znači, ako ne krenete iz kuće, od sebe nećete krenuti od nekuda. I to mi nosimo i u grad. Jesu li žene danas ravnopravne? Jesu li dovoljno vidljive? Plaćene jednako kao muškarci za iste poslove? Ma ne samo danas, ali evo, danas je taj dan da vjeruju u sebe, da počnu voliti sebe i da zapravo dignu glavu i da idu napred. Nema ovo borba prsa o prsa, nego zapravo moramo pokazati snagu, volju i ljubav. Mislim da još imamo puta k tome da žene budu dosegnu potpunu ravnopravnost u smislu jednakih prava, odgovornosti i mogućnosti, ali svakako mislim da smo na dobrom putu, ali važno je svake godine ponavljati i svake godine govoriti da žene su svojom borbom došle do pozicije na kojoj su trenutno, same su izborile svoje mjesto u društvu, svoja prava i važno je da nastavimo govoriti o tome i da se nastavimo boriti. Nijedna više, nijedna manje, vijorio se transparent za sve žrtve femicida. Dočim je počela pandemija COVID-a, bila je pandemija nasilja koju su proglasili Ujedinjeni narodi. Mi smo čak tada govorili od vlade zašto pored onoga natpisa, tražilo od vlade da pored natpisa ostanimo odgovorni, stoji natpis stop nasilju nad ženama, da je u pitanju stvarno promišljena i odgovorna politika, nema nikakve sumnje da bi taj
natpis bio tu, mislim, govorimo o političkim prioritetima. Dan žena nas uči kako su žene bitne za razvoj današnjeg društva i kako bez njih mnogo toga ne bi bilo moguće. No borba za jednakost nešto je na čemu trebamo ustrajati svih dana u godini, ne samo na Dan žena. Održana je 7. sjednica Gradskog vijeća grada Trogira. Od 13 točaka dnevnog reda najvažnija je zasigurno bila ona o rebalansu proračuna. Trogirski gradski vijećnici održali su 7. ovogodišnju sjednicu Gradskog vijeća. Za vrijeme aktualnog sata vijećnike je uglavnom zanimala situacija vezana za radove i dovršetak starog Čijevskog mosta, kao i drvenog mosta preko Foše. Jedno od glavnih pitanja je bilo oko mostova, Čijevski most kojeg su investitor Hrvatska cesta, radovi su počeli prošle jeseni, evo radovi idu svojim tijekom, ugovorenom dinamikom prema informacijama koje imamo od investitora, znači do početka sezone će most biti u funkciji za pješački, za kolni promet, tako da mislim da tu ne bi trebalo biti nekih problema što se tiče pješačkog mosta preko Foše i njegove rekonstrukcije, odnosno izgradnje novoga mosta. Već znamo da preko godinu dana on nije u funkciji. Sigurno da to nije ni bilo planirano da ćemo se morati s time baviti. Danas je to u tom trenu sve iznenadilo. Most je relativno nov, nekih 10 godina star. Nakon duže rasprave i razmišljanja šta napraviti u suradnji sa konzervatorskim odjelom i sa društvom arhitekata u Splitu smo se dogovorili da pokrenemo arhitektonski natječaj kako bi dobili najbolje oblikovno rješenje samoga mosta koji će se na najbolji mogući način uklopiti u okoliš, a naravno kako bi sve proveli na najtransparentniji način i kod samog izbora toga rješenja. To naravno iziskuje određeno vrijeme i procedure koje traju. Arhitektonski natječaj je pokrenut, 12.4. je otvaranje radova, nakon toga slijedi izbor radova, ugovaranje izvedbe i glavnog projekta, ugovaranje i ugovaranje same izgradnje, tako da nažalost za ovu sezonu most neće biti u funkciji, ali nastavit ćemo da šta prije započnu radovi i da šta kraćem mogućem roku imamo novi most. Jedna od najvažnijih točaka od ukupno 13 bila je rebalans proračuna. Danas je usvojen i rebalans proračuna. Nakon 3 mjeseca vidjeli smo da smo u prošloj godini ostvarili određeni višak sredstava u proračun. Isto tako određene potrebe su nam se pojavile. Prvo mislim tu na nabavu specijalnog vozila sa vatrogasnim ljestava preko 25 metara, znači na prijedlog i zahtjev naše javne vatrogasne postrojbe i da se nabave tako jedno specijalno vozilo. Vidjeli smo i da imamo i požare u gradskoj jezgri i slične situacije koje su mogu desiti, smo se odlučili to pokrenuti. Isto tako, zbog rasta cijene energije i inflacije koje smo nažalost svi skupa svjedoci, došlo je do znatnog povećanja troškova same javne rasvijete i energije za gradsku upravu, gradske dvorane, vrtiće i sve ono što grad financira, tako da smo i te stavke morali u znatnom iznosima povećavati. S druge strane, pak pokrećemo i projekt zamjene rasvijete sa LED rasvijetom koji će sad biti u relativno kratkom periodu i isplatiti da smanjimo samu potrošnju, tako da manje ovisimo o samoj cijeni energije. Polemiku među vijećnicima izazvala je točka o ljetnoj pozornici, odnosno prijedlog odluke o davanju ljetne pozornice na korištenje turističkoj zajednici grada Trogira. Više je polemike zapravo izazvalo to ko će montirati i razmontirati pozornicu. Mislim da to nije uopće ni tema za gradsko vijeće, ali evo, svaki ima pravo raspravljati što želi. Znači, ljetnu pozornicu koju smo mi dobili i nabavili kroz EU projekt i mehanizam ITU-a aglomeracije Split, pošto u principu je i njena funkcija održavanja manifestacija i sve ono što rade turistička zajednica, smo dali na upravljanje i korištenje turističkoj zajednici. Vijećnici su prihvatili i prijedlog odluke o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog otpada. Prema ovom prijedlogu kućanstva će fiksno plaćati 50 kuna plus varijabilni dio, dok će ne kućanstva plaćati 130 kuna plus varijabilni dio. Pa znači, danas smo donijeli novu odluku o prikupljanju miješanog komunalnog otpada. Svjedoci smo, kao što ste i sami naveli, ovih dana polemika i jednostavno zakon takav da je možda i nepravedan prema određenim skupinama potrošača, znači podijelio je sve potrošače na kućanstva i nekućanstva.
S time znači da od sad od malog iznajmljivača do ne znam, velikog trgovačkog centra svi će plaćati isti paušal. Mi smo tu pokušali naći neku sredinu da ovima malima ne bude preveliko povećanje, a opet da održimo sustav i da ne ugrozimo financijsko i poslovanje holdinga. Znači od sada će paušal za kućanstva biti 50 kuna mjesečno plus ono koliko predaju otpada, a s druge strane za nekućanstva će biti 130 kuna plus ono koliko će biti po cjeniku koju ćemo donijeti u naredna 3 mjeseca za predanu količinu komunalnog otpada. Ali isto tako moram naglasiti da u zadnjih par godina znatno podižemo standard gospodarenja otpadom u gradu Trogiru, od toga da smo sanirali deponi, da imamo jedan od rijetkih deponija uopće u državi koji ima sve uredne papire, izgradnje novog reciklažnog dvorišta, uspostavljanja većeg broja zelenih otoka na području grada, obnove voznog parka Trogir Holdinga, samog načina prikupljanja, postavljanja polupozemnih spremnika. Jednostavno taj standard s jedne strane je dobar i za zaštitu okoliša, s druge strane nešto i košta, ali jednostavno to se mora ulagati. Na 7. sjednici vijećnici su također izglasali prijedlog o pravilniku o upisu djece u dječji vrtić Trogir, kao i pravilnik o unutarnjem ustrojstvu i načinu rada dječjeg vrtića. Radovi na tvrđavi Klis vrijedni 5,5 milijuna kuna privode se svome kraju. Svečano otvorenje ljetne pozornice očekuje se u travnju. Tvrđava Klis uskoro će dobiti novu ljetnu pozornicu. Projekt vrijedan 5,5 milijuna kuna, osim izgradnje ljetne pozornice, obuhvaća i obnovu objekata topničke vojarne, prostora nekadašnje pješačke vojarne te malog kvartira. No na tome ne staju. Aplicirano je i za daljnju revitalizaciju u vrijednosti 1.200.000 eura. Da, završavamo projekt na tvrđavi Klis vrijedan 5,5 milijuna kuna i jako smo ponosni na njega s obzirom da je prvi put da smo na tvrđavi Klis i građevinske dozvole. Bilo je tu dosta pripremnih nekakvih radnji koje smo morali napraviti i zapravo smo se upustili jednu problematiku koju smo napokon riješili. I s te strane sam zadovoljan u samoj pripremi, a onda u fazi projektiranja i izgradnje smo oduševljeni radovima i svime, jer jedna stvar je kad to slažete na papir, druga stvar je kad vidite u realnosti kako to izgleda. Tako da, Klis će dobiti, svi ćemo dobiti ljetnu pozornicu, ali ne samo nju, topnička vojarna koja se obnovila i to je inače jedan objekt koji je 2017. izgorio u jednom požaru. I mali kvartir, dakle taj treći obzid tvrđave koji je sad ono uređen, fugirano, sve sređeno. Tako da mislim da će ovo ljeto, onaj tko bude dolazio na tvrđavu Klis, biti oduševljen. Ono što nam sad slijedi je najprije otvorenje, to planiramo tamo kroz travanj recimo napraviti, a onda nam slijedi nekakva analiza tog cijelog stanja i popunjavanje tih objekata određenim sadržajima koji će biti na korist ne samo posjetiteljima, već i našim stanovnicima. Tako da mislim da ćemo sklopiti jednu dobru priču za ovu sezonu i napokon tvrđavu u dobrom dijelu staviti u funkciju razvoja. Fali nam tu još dosta projekata. Evo sad smo nedavno aplicirali jedan novi vezano za digitalizaciju cijelog upravljanja tvrđavom Klis vrijedan 1.200.000 eura. Osim toga, Ministarstvo kulture nam pomaže kod nastavka arheoloških radova u crkvu Svetog Vida. Tako da jako je puno posla oko tvrđave, ali evo, mi uspijevamo uz ovaj sav posao baviti se i time i mislim da smo u posljednjih 10 godina napravili jako dobar posao. U punom su jeku i radovi na središtu za osposobljavanje operativnih snaga sustava vatrogastva u Vučevici. Centar za obuku vatrogasaca je županijski projekt, iako je općina Klis zapravo nositelj bila svega do građevinske dozvole. Predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice i ja smo još prije 5-6 godina išli u Ljubljanu vidjeti takav jedan objekt i to je odlična stvar. Ne samo za nas, već za cijelu državu. S obzirom da postoji mjesto gdje će se i vatrogasci, sve one operativne snage koje pogotovo posljednjih godina, a čini mi se i u godinama koje nam slijede, će biti od iznimnog značaja i se moći obučavati gdje ćemo imati zaista centar za njihovu obuku. Vučevica je izabrana iz niza razloga, planiran je tu i tunel, autocesta je tu, a i s naše strane na neki način taj dio Zagore trebalo revitalizirati. Dakle, naselje Vučevica ne samo da će dobiti ovaj projekt koji je u prvoj fazi vrijedan 6,5 milijuna kuna, već će dobiti dosta još benefita.
Mi ove godine krećemo u izgradnju vodovoda u samoj Vučevici, to je jedan projekt 1,6 milijuna kuna i tako ćemo nadograđivati još niz tih komunalnih aktivnosti. A ovaj projekt će nam vrijediti, ne nama, nego i budućim generacijama za sve ono što slijedi. Nadam se da će uskoro i po najavama župana ide i ova pristupna cesta za tunel, nakon toga tunel i mislim da ćemo tim projektom otvoriti područje općine Klis mnogima i da će to biti jedna dobra stvar. Početkom ožujka s radom je prestao kamenolom u Kliskosi. Sada slijedi odluka općinskog vijeća o načinu i uvjetima sanacije. To je bila tema koja se dugo vrtila po medijima na razne načine. Bilo je tu i pritisaka stanovništva. Ja inače i živim ispod tog kamenoloma i znam koliko su problema imali svi stanovnici, pogotovo davno prije kad se to sve miniralo, kad se radilo na možda nekakav neprilagođen način. Činjenica je da smo mi još 2017. to izbacili iz prostornog plana, pa smo 2018. na zahtjev koncesionara za produljenje koncesije nismo odobrili, nismo dali svoju suglasnost. Pa smo čekali ovaj period da istekne ta eksploatirana količina, jer je to bila jedna od stavki ugovora. Dakle, govorimo o nečemu što je potpisano 70. godina prošlog stoljeća. I evo, napokon je došlo do tog trenutka da se kamenolom zatvara. Ja, evo, mislim, malo mi je, ja nisam nikad za zatvaranje, ja nisam nikad za prestanak rada. Mislim da nam kamenolomi u Dalmaciji trebaju, da ta sirovina nam treba. Normalno, gradi se, radi se i treba će nam u budućnosti. Međutim, ovakve lokacije iznad izvora rijeke Jadro, iznad naših kuća, one nisu prihvatljive. I to su nekakvi prostorni planovi koji trebaju odrediti bolje lokacije i ponuditi gospodarstvu nekakav drugačiji model. Ulaganje u prugovo nastavak je revitalizacije Zagore, na kojoj se u posljednje vrijeme intenzivno radi. U prugovu se da događa investicija, ali to je, recimo u prugovu se nije ništa događalo nekoliko godina, mi smo pripremali te projekte, znali smo da oni idu, ali jednostavno ono, traje to sve skupa. Hvala stanovnicima prugova na strpljenju. Međutim, evo sad se događa investicije vrijedne 20 milijuna kuna, dakle prvo igralište, ono je završeno. Čekamo još kontrole SAFU-a da to nekako formaliziramo i to je u redu. Sama cesta je na javnoj nabavi, ona će krenuti, očekujem, tijekom ove godine. Nama je bitno, jutro sam imao sastanak da s predstavnicima tog naselja dogovorimo detalje, da se točno zna što će se raditi i da sa Hrvatskim cestama, koji su inače investitor, da usuglasimo još nekakve stvari da naši stanovnici budu i sigurni na toj cesti i zadovoljni u konačnici tim cijelim rješenjem. Mislim da je to dobra stvar i tu je vrijednost nekakvi, činim se, 19,5 milijuna kuna same te ceste. Kad uzmemo da je još 65 milijuna kuna u Vučevici ovaj centar, pa onda u travnju kreće izgradnja kanalizacije u Klisu vrijedna 86 milijuna kuna, plus ovo tvrđava i sve što mi radimo, dolazimo do 200 milijuna kuna javnih investicija na području općine Klisko, općina od 5000 i nešto stanovnika. Otvorenje ljetne pozornice na tvrđavi Klis očekuje se tijekom travnja. U Imotskom su svečano otvoreni novoobnovljeni prostori jedinice hitne medicine. Nakon godina rada u teškim i neadekvatnim uvjetima, kako za djelatnike hitne medicine, tako i za same pacijente, Imoćani napokon imaju najurednije prostore za hitnu zdravstvenu skrb. Nove prostore jedinice hitne medicine, presjecanje vrtve, otvorili su župan Blažej Koboban i djelatnica Imotske hitne Dea Rebić na obostrano zadovoljstvo brojnih djelatnika, ali i pacijenata. Svakako da je ovo i poseban dan u poboljšanju zdravstvene infrastrukture na području cijele Imotske krajine. Pa evo, ja sam isto radostan, jer u biti građani Imotskog, Imotske krajine i djelatnice ispostave hitne medicine Imotski dobili su prostor kakav zaslužuju. Mi se trudimo da sve ispostave imaju jednake standarde, odnosno da sve budu u skladu sa normativima. To smo i ovdje napravili konačno i evo, to je razlog za veselje. Ovaj lijepi objekat, vrijedan je 1.750.000 kuna, ima sve moderne sadržaje za prihvat i skrb pacijenata, ali i za nesmetan rad osoblja.
punu podršku projektu dale su naša županija i grad Imotski. Možemo reći da gotovo i pa ima jedan mali zdravstveni centar Imotski. S obzirom na ovako uređenu hitnu pomoć, dobro ste rekli, rijetko ih se može naći i puno većim gradovima ovakvih i opremljenih i dobro projektiranih hitnih pomoći. Ne zaboravimo da smo nedavno ovdje instalirali uređaje za radiološke uređaje svih vrsta koje su potrebne za građane Imotskog i Imotske krajine i da smo uložili niz sredstava u zdravstvenom segmentu Imotskog. Naravno, to je ono što Splitsko-dalmatinska županija može kroz zdravstvo i kroz školstvo osiguravati što bolje uvjete kako bi mladi ljudi ostajali ovdje i imali te elementarne svoje potrebe za sebe, svoju djecu, za svoje obitelji. To ćemo raditi i u buduće. Ovaj projekt ovdje vrijedan je 1.750.000 kuna sa opremom. U samom početku, kad se krenulo nazad, evo gotovo 2 godine, naišli smo na problem jer je trebalo i komunalnu infrastrukturu, bolje rečeno fekalnu odvodnju regulirati i oborinsku odvodnju regulirati. Zatečena je u vrlo lošem stanju i to je regulirano. Ja koristim priliku zahvaliti prije svega na strpljenju pacijentima iz Imotske i Imotske krajine. Drugo, hitno je našom pomoći na čelu s ravnateljem Leo Lujetićem. Dosadašnja infrastruktura, svima nam je poznato, bila je dotrajala i zaista je bilo vrijeme da se ovakav zahvat napravi, da se što prije nešto poduzme. I evo, kao što vidite, obišli smo sve prostorije, vidjeli smo, ovo je zaista na nekom jako visokom nivou, na jako visokom rangu, i kao što sam već rekla malo prije u davanju jedne izjave, dakle ovo je zaista jedan veliki pomak u podizanju kvalitete života svakog našeg žitelja po ovom pitanju zdravstva, zaista ono bez premca. U sklopu projekta novih prostora hitne medicine u Imotskom uređeno je i lijepo okružje sa novim parkirnim prostorom za vozila hitne medicine. Od 29. ožujka do 1. travnja u organizaciji turističke zajednice grada Solina te grada Solina održava se 8. po redu Međunarodni kongres povijesnih gradova. Više detalja o nastavku. Uskoro kreće 8. izdanje Kongresa povijesnih gradova, za čiju je organizaciju zaslužna turistička zajednica grada Solina kao i grad Solin. Riječ je o prvom takvom projektu u Hrvatskoj pod geslom Meet, Share and Build, koji za cilj ima potaknuti susrete čelnih ljudi u turizmu i arheologiji povijesnih gradova, razmjenu iskustava u pogledu promocije istih na domaćem i međunarodnom turističkom tržištu, kao i razvoj novih turističkih proizvoda i aranžmana zajednički angažmanom čelnih ljudi u turizmu destinacije. Veliko nam je zadovoljstvo što već 8. godinu za redom u partnerstvu sa gradom Solinom i hotelom Prezident Solin organiziramo Međunarodni kongres povijesnih gradova, koji ima za cilj okupiti sve čelne ljude koji upravljaju povijesnim gradovima, koji su angažirani u domeni zaštite i valorizacije kulturne baštine, pa tako tu okupljamo predstavnike muzeja, turističkih zajednica, jedinica lokalne samouprave. Program će se kao i svake godine sastojati od predavanja i panel diskusije, dakle imat ćemo zanimljiva predavanja. Primjerice Fergusa McLarena, predsjednika Međunarodnog odbora za turizam iz Kanade, Stefana Dominiona, koji je predsjednik Europske instituta za kulturne rute iz Luksemburga. Biti će tu i niz naših ostalih zanimljivih predavača, poput Muzeja Hrvatskog Zagorja, Arheološkog muzeja Narona, Muzeja antičkog stakla, Turističke zajednice Osijeka, dakle i niz drugih koji će podijeliti svoje primjere dobre prakse, svoje iskustva u valorizaciji baštine. U okviru kongresa dodijelit će se u 4 kategorije i Međunarodna kulturno-turistička nagrada Plautila. Ono što je posebno istaknuti da ove godine već tradicionalno dodjeljujemo Međunarodnu kulturno-turističku nagradu Plautila kako studentima za najbolji stručni rad studenta i mentora u domeni te valorizacije, gdje dodjeljujemo novčanu nagradu i dajemo zapravo našim studentima mogućnost umrežavanja, networkinga sa ključnim dionicima, ali isto tako osim klasičnih kategorija nagrade koje su već i do sada bile poput najbolje kulturno-turističkog proizvoda, najbolje
najbolje projekata zaštite baštine, smo uveli još jednu kategoriju nagrada, a to je za najbolji hotel baština, odnosno povijesno tematski hotel, gdje želimo evo dati njima priliku da se predstavi, jer oni čine jedan zanimljiv dio turističke ponude, pa ćemo čak i na tu temu imati jednu panel diskusiju. Naravno, u popodnevnim sati su rezervirani za organizirane razglede Solina, Klisa, Splita i naravno zabavni program. Same nagrade će se dodijeliti već tradicionalno na završnoj svečanosti 31.3. Prijave na kongres moguće su do 21. ožujka 2022. dok je rok za prijavu nagrade do 15. ožujka. U općini Marina završena je prva faza obilježavanja povijesnih znamenitosti interpretacijskim pločama. Do sada je postavljeno 9 ploča. S ciljem pobližeg opisivanja turističkih lokaliteta, očuvanja kulturne baštine te promocije i podizanja opće obrazovne i kulturne razine domaćih i stranih posjetitelja, turistička zajednica općine Marina završila je prvu fazu obilježavanja povijesnih znamenitosti interpretacijskim pločama. Pa evo, turistička zajednica općine Marina, jeli, u suradnji sa Višim kustosom Njivicom Nevešćanin iz Hrvatskog povijesnog muzeja u Zagrebu, odlučili smo ući u taj projekat i pobliže obilježiti naše najpoznatije kulturne i povijesne znamenitosti. Znači, trenutno smo postavili u prvoj fazi 9 lokacija u centru mjesta i malo izvan. I tako da nas sad slijedi druga faza postavljanja ostalih ploča interpretacijski koji smo izradili u suradnju sa Muzeom grada Trogira i Višom kustosicom Lujanom Paraman. U prvoj fazi obilježeno je 9 lokacija. Obilježili smo ovdje u centru Marina, znači Kulu, Bedeme, znači legendu ulicu Kate Despotova koja je inače naša junakinja iz Marinske bitke, crkvu Svetog Ivana i Citadelu, znači sami povijesni centar naše Marine i postavili smo na crkvu, na grotu Špilju Svetog Filipa i Jakova i na Drid, gori smo označili taj lokalitet. Uskoro kreće i druga faza u kojoj će se obilježiti 5 lokaliteta. Evo, svaki dan očekujemo postavljanje, sve je izrađeno, sve je napisano, prevedeno i tako da će u sljedećoj fazi biti postavljane 5 lokaliteta diljem općine. Znači, krenut ćemo i ovdje na Rimske bunare, koji su također tu u centru mjesta, pa preko Gori Blizne i ostalih prirodnih lokaliteta, Lokve na Blizni, Bliznice, to su isto jedne Lokve, jako lijepo izletište ovdje gori u našem zagorskom dijelu općine. Krenulo se i s pripremama za turističku sezonu, iako će i ova kao i prethodne dvije biti poprilično neizvjesna. Mi se trenutno nalazimo u jako neizvjesnom razdoblju, ali evo djelujemo i radimo u takvoj situaciji kakva je. Mi pripremamo kao da se ništa ne događa, ali evo cijeli program rada ćemo svakako pratiti situaciju. Trenutno ovdje pravimo, jel ulažemo pet friend infrastrukturu i radimo jedno igralište za pse kako bi ti gostima koji dođu na našu destinaciju omogućili da imaju di sa svojim psima malo se provesti vrijeme. Također ćemo pristupiti određivanju plaže za pse i ostale aktivnosti. Normalno pristupit ćemo i revitalizaciji rimskih bunara, malo prije spomenuli, gdje ćemo i privesti nekoj svrsi, jer to je jedno staro područje i želimo ga valorizirati u turističke svrhe, mislim ne samo turističke, nego i lokalno stanovništvo pobliže objasniti njihovo značenje kroz povijest koje su imali ti bunari. Također smo u pripremi postavljanje biciklističke infrastrukture na području naše općine. To je sve dio jednog velikog projekta koje postavljamo zajedno sa ostalim kolegama na cijelom području Splitske rivijere, istok i zapad. Postavljene ploče su na hrvatskom i engleskom jeziku, te imaju QR kod koji se očitava putem kamere pametnih mobilnih uređaja, te na taj način posjetitelji mogu doznati sve informacije o željenoj znamenitosti na licu mjesta. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Najmoderniji prostori hitne pomoći od sad u Imotskom. Kliška tvrđava dobija najljepšu ljetnu pozornicu.
Bitka za jednakost i zastupljenost u društvu i dalje traje. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Sedmica. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!